I u slučajevima kada odluke vlade federacije mogu bitno utjecati na određena nacionalna pitanja. Iz tog razloga stranke nekadašnje platforme, dakle SDP, SDA, HSP i Narodna stranka Radno za boljitak, složile su se da je svaku vladinu odluku bila, da bi bila valjana, uz običnu potrebna najmanje trećina glasova ministara iz reda svakog naroda. Što znači da bez glasova najmanje dva ministarstva iz reda hrvatskog naroda, vlada federacije ne može donijeti niti jednu odluku. I kada se očekivalo da će novi zakon o vladi federacije sa dogovorenim izmjenama biti poslan u parlamentarnu proceduru, dogodila se rekonstrukcija federalne vlade koja još traje i koje se ni ne nazire kraj. U novom partnerstvu sa HDZ-om BiH i HDZ-om 1990. koji su trebali zamijeniti u vladi prvotne lagumđine partnere, HSP-a i Narodnu stranku, nije bilo ni spomena o ovom zakonu. Ali je SDP izašao sa tezom da će sa HDZ-om napraviti takav model izbora izaslanika u Domu naroda Federacije BiH i za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji će trajno onemogućiti da jednom narodu predstavnike biraju pripadnici drugih naroda. Ovim izjavama predsjednik SDP-a BiH Glatko Lagumđija je s jedne strane stekao povjerenje Čovića i Ljubića, a s druge strane glatko se odrekao Željka Komšića, koji je u dva navrata bio biran za hrvatskog člana predsjedništva, a kojeg je upravo HDZ Dragana Čovića isticao kao primjer nametanja dužnosnika Hrvatima u ovoj zemlji, a onima koji nemaju većinsku potporu hrvatskog naroda. SDP je prema HDZ u BiH bio još susretljiviji pristajući na rješenja koja su hrvatsko pitanje rješavala na način koji bi HDZ BiH i hercegovačke Hrvate doveo u superiornu poziciju i omogućio da upravo Hrvati iz Hercegovine dominantno odlučuju i dominantno popunjavaju pozicije u tijelima vlasti predviđene za hrvatske kadrove. Uz prešutnu saglasnost SDP-a, HDZ je u vijeću ministara pokrenuo proces uspostave kanala na hrvatskom jeziku na javnom servisu BiH, a plaćenim oglasima SDP i HDZ su pokušavali javnosti objasniti dosege sporazuma o izboru izaslanika u Dom naroda te elektronskom modelu izbora članova predsjedništva iz Federacije BiH. Prema potpisanom sporazumu, uistinu bi od 17 izaslanika u Domu naroda njih 13 bilo izabrano iz Hercegovine, odnosno HDZ BiH imao bi većinu u klubu Hrvata Doma naroda. Također, pod krinkom elektronskog modela sporazum SDP i HDZ bilo bi uspostavljena i treća izborna jedinica za izbor hrvatskog člana predsjedništva. Međutim, sporazum je propao jer je SDP odustao od njega. Najprije SDP-ovog ministra prometa i veza BiH Damira Hadžića s njegove strane odbačena uspostava hrvatskog kanala na javnom radiotelevizijskom servisu, a potom i dogovoreni model izbora izaslanika u Dom naroda federacije te hrvatskog člana predsjedništva. SDP jedino dosljedan ostaje u pokušajima da rekonstruira vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Kad sve saberete i oduzmete, najgore vam izgleda u ovoj zemlji spajati sporazume sa SDP-om. Hvala vam lijepa, nastavljamo sa vijestima. Specijalni izaslanik Europske unije u Bosni i Hercegovini Peter Sorensen i ambasadori 18 europskih zemalja boravili su danas u radnom posjetu Brčko distriktu, gdje su s čelnicima izvršne i zakonodavne vlasti razgovarali o aktualnim zbivanjima u toj lokalnoj zajednici od proglašenja supervizije. Brčanski gradonačelnik nakon sastanka s visokim izaslanstvom kazao je kako je goste informirao o aktivnostima vlade Brčko distrikta nakon njenog formiranja i budućim prioritetima. Moram reći da sam ih informirao oko toga da je naš prioritet borba protiv korupcije, kriminala, reforma javne uprave, a sve s ciljem stvaranja boljih gospodarskih uvjeta. Tokom susreta sa brčanskim čelnicima gosti su se interesirali kako funkcionira distrikt, kakva je trenutačna privredna situacija i odnosi sa entitetima, te kakva će biti pozicija Brčko distrikta nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Ovo je jedna od naših redovnih posjeta, kazao je danas Peter Sorensen. Kao što sam naglasio već tokom moje prošle posjete, jako je važno učestvovati u procesima EU integracija. I ovom prilikom želim da naglasim da je veoma važan uspjeh koji je postignut u Brčkom u ovom segmentu. Nakon sastanka s predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti Brčko distrikta, ambasadori zemalja Europske unije posjetili su i preduzeće Luka Brčko, gdje su razgovarali sa menadžmentom ove firme. Ministri pravde Kuvajta i Bosne i Hercegovine Šerid Abdullah El Maušergi i Bariša Čolak potpisali su danas u Sarajevu protokol o suradnji dva ministarstva. Protokol podrazumijeva aktivnu suradnju u oblasti harmonizacije pravnih sistema dvije zemlje sa međunarodnim standardima.
Ministar pravde Bosne i Hercegovine Bariša Čolak ističe da će naglasak suradnje biti na borbi protiv organiziranog kriminala, korupcije, pranje novca i terorizma. Izražavam svoje zadovoljstvo što sam sa kolegom ministrom potpisao u kojem smo zapravo izrazili nedvojbeno stajalište da ćemo nastaviti našu suradnju. Al-Maušergi smatra da je danas potpisani protokol prvi korak u suradnju u oblasti pravnih sistema, borbe protiv korupcije i organiziranog kriminala. تكون هذه الزيارة لبنة في بناء علاقة أوثق بين البلدين الصديقين. U toku susreta upućen je i zvaničan poziv ministru Čolaku da posjeti državu Kuvajt. Organizacija islamske suradnje bi s radošću razmotrila eventualni upit Bosne i Hercegovine, ali i drugih zemalja regiona za punopravno članstvo, rekao je danas generalni sekretar Organizacije islamske suradnje Ekmeleddin Isanoglu. Prelazak sa statusa zemlje posmatrača na status punopravne članice Organizacije islamske suradnje Bosni i Hercegovini bio bi od velike koristi, a organizacija se zalaže za članstvo naše zemlje, što je zapravo jedan od glavnih razloga posjete Sarajevu generalnog sekretara ove organizacije Ekmeleddina Ihsanoglua. S radošću bismo razmatrali eventualni upit Bosne i Hercegovine, ali i drugih zemalja regiona za punopravno članstvo u organizaciji Islamske konferencije. Prema njegovim riječima, prelazak sa statusa zemlje posmatrača na punopravno članstvo bila je i tema razgovora sa članovima državnog predsjedništva, predsjedavajućim vijećem ministara Vjekoslavom Bevandom te ministrom vanjskih poslova Zlatkom Lagumdžijom. Turska je prijatelj Bosne i Hercegovine i njenih naroda i svaki pozitivan pomak u Bosni i Hercegovini i svaki njen uspjeh se pozdravlja u Turskoj, istakao je danas u Sarajevu predsjednik Velike narodne skupštine Republike Turske Čemil Čičak. Na konferenciji za novinare održanoj nakon sastanka sa članovima kolegija oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, šef turskog parlamenta izrazio je zadovoljstvo posjetom Bosni i Hercegovini i zahvalio domaćinima na gostoprimstvu. Mi imamo i međudržavne odnose, ali i veze između naših naroda. Podržavali smo i do sada Bosnu i Hercegovinu na putu koji je izabrala, a podržavamo i njen put prema Europskoj uniji i NATO-u. Podržavamo i BiH i regiju u kojoj se nalazimo i u kojoj bi mir, razumijevanje i dijalog vladali vječno. Šef turskog parlamenta rekao je kako će parlamenti obje zemlje nastaviti da rade na pospješivanju i napređenju suradnje i odnosa u poljoprivredi, turizmu, trgovini, kulturi, obrazovanju te na drugim poljima. U Beogradu je danas počelo suđenje optuženima za paljenje ambasada nekoliko zemalja, uključujući i američku ambasadu u Beogradu 2008. godine. Na optuženičkoj klupi našlo se 12 lica koja se terete da su nakon mitinga Kosovo je Srbija 21. februara 2008. godine gađali kamenjem i bakljama, a potom zapalili ambasadu Sjedinjenih Američkih Država u ulici Kneza Miloša u centru Beograda. Svi optuženi su danas u pratnji svojih branilaca došli u sudnicu. Jedan od najvećih aviona na svijetu, Antonovan 124, jutros je sletio na Sarajevski aerodrom, a prizor njegovog sletanja prisutne novinare i stanovnike okolnih naselja ostavio je bez daha. Grdosija, teška 175 tona, sletjela je kako bi dopremila vozila i teret za snage iz Velike Britanije koje učestvuju u vježbi EUFOR-a Brzi odgovor 2013. Sletanje impozantnog aviona privuklo je veliku pažnju. Antonov An-124 je najveći serijski teretni avion na svijetu i drugi najveći teretni avion na svijetu uopće. Kratko još o vremenu, a sutra se u našoj zemlji u jutarnjim satima očekuje pretežno vedro. U ostatku dana postepeno i prolazno na oblačenje. Vjetar slab u Bosni, sjeverni i sjeveroistočni, u Hercegovini slaba bura, jutarnja temperatura od 1 do 8, na jugu do 11 stepeni, a dnevna od 16 do 24. U Sarajevu prije podne sunčano, poslije podne prolazno na oblačenje sa jutarnjom temperaturom oko 4 stepena, a dnevnom oko 18 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Nakon reklamnog bloka slijedi uključenje u kuću Velikog brata. Hvala za pažnju. Doviđenja.